U Creskom muzeju Arsan 30. ožujka otvorena je izložba Grbovi creskog ladanja. Nakon uvodne riječi autorice Jasminke Ćus-Rukonić, izložbu je otvorio gradonačelnik grada Cresa Kristijan Jurjako. Svakom danu, svaki put iznenadi nas sa nečim novim, nečim kraj čega mi prolazimo svakodnevno, pa kao i ovih grbova koje mnogi od nas su prošetali kraj njih, vidjeli ih, ali nisu stali, zapazili, primijetili i zamislili se o čemu se tu radi, koja je simbolika i kakvi su to grbovi. Drago mi je da mogu otvoriti ovu izložbu koja nije financirana samo sredstvima grada Cresa, već i sredstvima Ministarstva kulture, koje je također prepoznalo rad našeg muzeja i naših kustosica, te odlučilo sufinancirati izložbe u Creskom muzeju. Autorica izložbe je istaknula: Dragi posjetitelji, prijatelji Creskog muzeja, želim vam dobru večer. Danas smo se okupili kako bi vam predstavili novu izložbu Creskog muzeja Grbovi creskog ladanja. Prilikom rada na ovoj izložbi pomogli su mi kao prvo djelatnici Pučkog otvorenog učilišta, brojni žitelji otoka Cresa kojima sam se i zahvalila u katalogu, te vanjski suradnici Creskog muzeja. Svako ladanje, pa tako i ladanje otoka Cresa, predstavlja posjed na selu, točnije seosko imanje vlastelina koji ne živi stalno na selu, već prebiva u obližnjem gradu Osuru ili Cresu. Na otoku Cresu su u prošlosti većinski vlasnici zemlje uz katoličku crkvu bile i razne bratovštine te plemići ili vlastela, pa se stoga na ladanju, gdje su ljeti odlazili na odmor, ponegdje nalaze i njihovi grbovi. Većina ladanjskih sklopova utemeljena je iz privrednih i gospodarskih razloga, radi boljeg uzdržavanja i stalnijeg nadziranja posjeda, najčešće krajem proljeća, kada su se ovce strigle i proizvodio sir. Na Creskom ladanju pronađeno je 22 grba i znaka, od toga jedan izrađen u mramoru, 18 izrađenih u kamenu, jedan od ljevanog armiranog betona, jedan od pečatnog voska, a jedan je izrađen od gipsa štukature, franjevački grb iz Martinščice. Ovu interesantnu izložbu može se pogledati do 18. svibnja 2013. godine.